Dobar dan i dobrodošli u online NAM trening emotivne higijene. Moje ime je Igor Mošić i ovo je prvi modul programa Harmonija realnosti i izbora. Neovisno o tome koliko smo sada udaljeni, neovisno o tome s koliko izazova se čovječanstvo sada susreće, s koliko prepreka, s koliko problema susreće, na osobnom nivou i na kolektivnom nivou kontinuirano kroz naš život susrećemo se sa raznim preprekama, sa različitim problemima, sa različitim izazovima. I kada se takvi izazovi pojave, vrlo je lako moguće da negativne emocije prevladaju i preuzmu nadzor nad umom. To je vrlo lako moguće i zato i u tim trenucima, oni kada se dogode takve neželjene okolnosti i izazovi, oni kao da nam poručuju, upravo sada je vrijeme za praksu načina razmišljanja, mudrog načina razmišljanja i snažne prakse koja će onemogućiti strahove, nesigurnosti i brige. Nam emotivna higijena upravo je takva praksa. Ta praksa, što su te izazovi jači, potrebniji je snažniji način razmišljanja, mudriji način razmišljanja i potrebnija je jača praksa. I iz tog razloga od svih stvari koje ste sada mogli raditi, izabrali ste započeti online NAM trening emotivne higijene, što znači da vas zanima bolje se upoznati s emocijama i napraviti nešto dragocjeno i dobronamjerno za svoju. Iz tog razloga moja je namjera da osiguram da dobijete jednostavno, praktično i lako razumijevanje online NAM, ne online, nego NAM emotivne higijene, koja je praksa razvijena na temelju tibetanske mudrosti, održavanja mentalne stabilnosti i održavanja emotivne higijene. Prije svega, da bi prakticirali emotivnu higijenu, dobro je korisno je razumjeti koji su nedostaci neprakticiranja emotivne higijene. Dakle, svojim riječima, svojim aktivnostima u životu često ostavljamo, odnosno uvijek ostavljamo nekakve otiske u svom vlastitom životu i u životima ljudi oko nas. Znači, ostavljamo te otiske. Kvaliteta naših riječi, sadržaj naših riječi, sadržaj naših misli i kvaliteta naših akcija ovisi o stanju, mentalnom stanju, o stanju uma u kojem se nalazimo. Umom gospodare emocije. I iz tog razloga je vrlo korisno upoznati se s načinima kako nastaju emocije, kako nastaju pozitivne emocije, koje emocije su poticajne, koje emocije su vrijedne, koje emocije nas pomažu, koje nas osnažuju i one koji nam oduzimaju snagu. U trenucima velikih životnih izazova, bilo da je to pandemija, bilo da je to bilo kakva epidemija, potencijalna je recesija, različite mogući problemi financijske prirode, ekonomske prirode, zdravstveni problemi, rastava braka, gubitak voljene osobe. Sve su to problemi s kojima se mi individualno ili kolektivno kao društvo ili individualno kao individua susrećemo u životu sigurno. Sa sigurnošću ćemo se susresti ili smo se susreli ili se sada susrećemo sa nekim od tih problema, sa nekim od tih izazova. I u tim trenucima suočavanja sa takvim izazovima postoji velika mogućnost da negativne emocije preuzmu nadzor nad umom. I to je ono što mi želimo onemogućiti. Negativne emocije, prvo da definiramo što su to negativne emocije. Prvo je dobro definirati što su negativne emocije. To je samo jedna riječ. Ovo što sam sad rekao, negativna emocija, to je samo riječ. To je samo jedna imenica koja je dodijeljena skupini, cijelom jednom skupu različitih emocija koje, broj 1, čine nas neraspoloženima, oduzimaju nam životnu radost, čine nas nezadovoljnima. Znači, to su emocije koje nas uznemiruju. To su negativne emocije. Sve emocije koje zadovoljavaju te nekakve kvalitete ili nekvalitete su negativne emocije. Pojednostavljeno, one su smeće uma. Nisu potrebne umu i one su otrov koji nas truje, to su okovi koji nas okivaju ili to su emocije koje nas drže u ropstvu, u kavezu, unutar kojega i sva ljepota života nestaje. Evo jedan primjer usputni s kojim ćete, možda sad sam se sjetio, možda ćete se i vi iz svog života ili iz života nekih ljudi koje poznajete prisjetiti nekih sličnih događaja. Nedavno sam bio u Opatiji, pošto živim blizu,
I Opatija je prekrasna, to je turističko mjesto, kraljica Jadrana, kako je nazivaju. Znači, zaista je lijepo uređeno, livade, cvijeće, more, šetnica, lungomare, prekrasni hoteli. Znači, to je jedno jako, jako lijepo mjesto. U tom mjestu, na toj šetnici, imao sam prilike susresti jedan bračni par sa dvoje male divne dječice. I taj bračni par, uz još neke prolaznike i mene, nije bilo moguće ne čuti ih koliko su bili uznemireni vezano za nekakav poslovni problem s kojim se susreću, a to su bili gosti koji nisu bili iz Rijeke niti okolice, iz jedne susjedne države i bili su jako, jako uznemireni. Koristili su jako ružne riječi, dosta ružne riječi, koristili su jednostavno negativno, bili su u jednom negativnom stanju. Pored njih bili su istovremeno dječica koja se nevino igrala, radosno trčkarala okolo, igrala se u pijesku ili već pored te šetnice, a oni su bili jako uznemireni. Bili su jako uznemireni nekim događajima i tako dalje. Usprkos tome što su se nalazili u prekrasnom jednom mjestu, pored kojega je bila predivna jedna livada sa cvijećem, uređeni prekrasan park, fini hotel u kojem su odsjedali, sve je bilo, sigurno i fina hrana u tom hotelu, znači sve je bilo nekako idilično oko njih, ali usprkos tome njihov nije bio osnažen tim svim okolnim fenomenima, znači svim tim događajima, svim time što se nalazilo oko njih. Što samo govori o tome da nezadovoljan, da stvari koje nas okružuju nemaju dovoljan potencijal, nemaju dovoljnu moć da nas izvuku iz najvećih životnih izazova ili iz najvećih životnih kriza. Iz tog razloga se mi bavimo emocijama. Kad negativne emocije ne bi imali toliku moć, onda emotivna higijena ne bi imala smisla. Mogli bi jednostavno negativnu emociju odbaciti poput nekog neželjenog objekta. Ali to nije toliko jednostavno kao što znamo. Dakle, gdje god idemo, ako je nezadovoljan, mi ćemo biti nezadovoljni. Bilo da je to na vrhu Himalaje ili bilo da je to na nekom prekrasnom nacionalnom parku, na jahti ili u finom hotelu. Ako otiđemo tamo sa nesretnim umom, ako ne znamo transformirati, koristiti našu inteligenciju kako bi uspjeli transformirati negativne emocije, tada ćemo tada će taj naš pothvat da želimo nadvladati negativnu emociju većinom biti neuspješan. Znači, ako ne razumijemo koji su uzroci koji hrane negativne emocije, onda će ih vrlo teško biti nadvladati. Koji su protuotrovi koji su potpuno onemogućuju negativne emocije, tada, ako to ne razumijemo, teško ćemo ih nadvladati. Oni će nam se stalno vraćati i činiti nad nezadovoljnima i nesretnima. I upravo zbog toga, ako ne nadvladamo negativne emocije, slijedit će negativne akcije, slijedit će negativne riječi, a negativne riječi i negativne akcije nikada nisu bile i nikada ne mogu biti uzroci unutarnjeg mira, samopouzdanja, unutarnje hrabrosti, smirenosti i ostalih vrlina općenito naše dobrobiti. I iz tog razloga je vrlo ukratko, možemo reći ukratko, da pokušati biti sretan, imati održivu sreću i ne poznavati emocije, ne održavati emotivnu higijenu, dozvoljavati negativnim emocijama da nas drže u ropstvu, taj pothvat je poput pothvata penjanja na ne moramo razmišljati o Mount Everestu. Možemo razmišljati samo o nekakvoj planini ili nekakvom brdašcu 100 metara visinske razlike da ima, ili 200 metara visinske razlike, i da put do njenog vrha nije asfaltiran, odnosno da je od kamenčića velikih, malih, ovakvih, onakvih, i da idemo u japankama ili bosi. To bi bilo vrlo, vrlo bolno. I upravo tako je nositi se s negativnim emocijama bez razumijevanja njihovog uzroka, bez razumijevanja protuotrova koji ih neutraliziraju i čine nepostojećima. I iz tog razloga je NAM tehnologija, iz tog razloga sam bio motiviran razviti NAM tehnologiju. Naime, NAM tehnologija, kratica je Neuroplasticity Activation Modeling. To je jednostavno tehnologija sretnog života. Ona je razvijena na temelju tibetanske tradicije, mentalne stabilnosti i emotivne higijene. Razvijam je od 2016. godine. Od 2016. godine od
kada sam počeo redovito odlaziti i školovati se u sjevernoj regiji Indije, u Himalajskoj regiji Indije, u mjestašcu McLeod-Ganj. Nam je nastao isključivo kao posljedica ljubavi, suosjećanja, mudrosti i neizmjerne pomoći njegove svetosti Dalaj Lame, Geshe Lagdora i Geshe Lobsang Chogyal Rinpochea i još mnogih učitelja i profesora od kojih imam priliku učiti između ostaloga i o znanosti uma i o univerzalnoj etici. Na sreću i u Hrvatskoj od trenutka početka razvoja nam emotivne higijene imao sam veliku sreću što je to podržala i pomogla naša cijenjena akademkinja Vida de Marin, svjetski priznati stručnjak neurologije i neuroznanosti, koja je objeručke pod jako velikim entuzijazmom i velikom podršku mi dala u razvoju ove tehnologije, naravno i mentorstvom, savjetima, vođenjem i na mnogim konkretnim primjerima, a najznačajnije je to što se nam od svojih početaka redovito predstavlja na Međunarodnom kongresu neuropsihijatrije Mind and Brain u Puli. Ne samo to, nego je akademkinja Vida de Marin i potakla me, dala jedan ogroman poticaj i veliku inspiraciju i vjeru u mene i to potakla me da pokrenem uopće ovaj online NAM program, jer sam bio nekako, nisam znao da li da krenem s tim, da li je sad vrijeme, ali onda se pojavila sve što se pojavilo globalno vezano sa koronavirusom i tako dalje i onda je nekako jako sam mi zahvalan što me je inspirirala i potakla da krenem s ovim programom. Sve to lijepo zvuči, ali glavno pitanje je šta to može sve značiti za vas. Znači, koju korist konkretno taj NAM program emotivne higijene može imati za vas? To je u biti glavno pitanje. Moje obećanje, zato je moje obećanje vama na početku, je to da ćete ovim programom naučiti i uvježbati kako koristiti, kako zaštititi svoj kako ga zaštititi od briga, od strahova i od nezadovoljstava, kako ga zaštititi i osnažiti, kako svoj način razmišljanja osnažiti da onemogući nezadovoljstvo uma, odnosno da onemogući da bude nesretan. Znači, to je moje obećanje vama. Na početku jednog predavanja, jedne serije predavanja, jedan mudrac, tibetanski mudrac, rekao mi je, promatraj ova predavanja, doživi ova predavanja kroz prizmu, kroz razmišljanje, kroz jedno obećanje koje ćeš dati samom sebi. Obećaj samome sebi da što god se dogodi u tvom životu, nikada nećeš učiniti svoj nesretnim. Znači, što god se dogodi, daj obećanje samom sebi. Uči ovo samo sa razumijevanjem i sa primjenom, zato da što god se dogodi u tvom životu, svoj nikada ne učiniš nesretnim. I naravno, ova praksa, ukoliko želite i vi promatrate ovaj online NAM program sa tom mišlju. Znači, prije svega, online NAM je zamišljen da bude jedno ugodno iskustvo za vas, jedan odmak od neizvjesne svakodnevnice, ali isto tako nije zamišljen samo da zadovolji želju za akademskim znanjem s vaše strane o umu ili o emocijama, niti da vam zadovolji tu nekakvu intelektualnu znatiželju. Ono što je smisao je da budete aktivni sudionik ovih predavanja, znači ovog programa. Zašto? Zato jer kada idemo u restoran, kada smo gladni, idemo u restoran. Kada idemo u restoran, tamo je meni. I ako čitamo samo meni, ili ako samo slušamo konobara kako nam objašnjava što je sve na ponudi u tom restoranu, to neće utažiti našu glad. Nećemo postati siti. To nije razlog dolaska u restoran. Razlog dolaska u restoran je taj da budemo siti. Isto tako, razlog zbog kojih mi želimo pokrenuti ovo, zbog kojih smo pokrenuli ovo predavanje, je upravo taj da uvježbate način razmišljanja koji će onemogućiti da vaš bude nesretan, neovisno o vanjskim okolnostima. I to je ono da ćemo početi sa jednostavnim stvarima i što dulje budemo išli u ovom programu, one će postajati jednostavnije i lakše.